Ej, zdravo svima, ja sam Rumba Dalijan i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal koji se zove Životvor Diskog Srbina u Sarasoti. U ovom današnjem video reći ću vam o meseci na hrvatskom jeziku. Mogu da razumem srpski jer naučio sam srpski kod kuće sa mnogo godina i ako ti znaš srpski, onda ti znaš bosanski i hrvatski također. Ali shvatio sam da srpski, bosanski i hrvatski imaju različite reči i oni su isti. I znam srpski, bosanski i hrvatski, ali ne razumem i govorim makedonski jer oni imaju različite reči. Hajde da uradimo ovo sada, hajde da počnemo ovo. Januar na hrvatskom će biti siječna, februar na hrvatskom će biti veljača, mart na hrvatskom će biti ožujak, april na hrvatskom će biti travaj, maj na hrvatskom će biti svibanj, jun na hrvatskom će biti lipjan, jul na hrvatskom će biti srpnja i august na hrvatskom će biti kolovoz, septembar na hrvatskom će biti rujan, oktobar na hrvatskom će biti listopad, novembar na hrvatskom će biti studeni i konačno decembar na hrvatskom će biti prosinac. I to su meseci na hrvatskom jeziku. Oni su različiti od srpskog jezika, jer, na primjer, meseci na srpskom će biti januar, februar, mart, april, maj, jun, jul, august, septembar, oktobar, novembar, decembar. I oni su različiti. I to je isti stvar na bosanskom. Meseci na bosanskom će biti jun, februar, mart, april, maj, jun, jul, august, septembar, oktobar, novembar, decembar. I tako dalje. I mogu da razumem meseci na hrvatskom, bosanskom i srpskom. I na srpskom. Hvala vam što si došao ovdje da gledam mi kad govorim srpski i ako vam se sviđa ovo video ne zaboravite da priplatite na moj YouTube kanal i vidimo se kasnije, hvala na gledaju i vidimo se kasnije. Doviđenja.